najbolje rješenje pronalaze u street workoutu, vježbanju izvan zagušljivih teretana. Natjecanje u ovom relativno novom sportu održalo se u Splitu. Budući da su se odmjeravale snage izdrživosti na plaži Bačvice, street je preimenovan u beach workout. Ondje je bio i naš Hrvoje Krolo. More sunce i mišićava tijela, ovoga su vikenda bili prava atrakcija u gradu Podno Marjana. Ulično vježbanje ili street workout zadnjih godina pravi je hit među sportašima, ali i među promatračima koji sa divljenjem promatraju momke i djevojke koji na izgled sa lakoćom rade akrobacije težinom od vlastitog tijela. Moji sugovornici znaju zašto je u parku bolje nego u teretani. Kao prvo, besplatno je, ne trebate ulagati neke novce kao na primjer u teretanama, ne znam, sve je besplatno, trenirate vani, na svježem zraku, u prirodi, družite se sa ekipom i uvijek svi zajedno treniramo. Možeš sam sebi iskombinirati kad ćeš imati trening, nisi ograničen znači radnim vremenima, teretana, nekih drugih objekata i znači može se improvizirati. Ne treba vam nikakva oprema, možete izaći van u parkić, raditi sklekove bilo gdje, čučnjave, zgibove ako imate bilo kakvu štangu. Znači kreativnost je na prvom mjestu. A upravo ta kreativnost na kraju urodi plodom. Osim što se osjećate bolje dok vježbate, izgrađujete tijelo mišićima na kakvim će vam mnogi pozavidjeti, ali i biti mamac kod suprotnog spola. Ima dosta cura koje privlačimo kao izgledom, a ima i dosta koje privlačimo tim elementima koje izvodimo kada radimo na natjecanjima show. Ja imam ženu, dijete, pa eto, Ne bi smio previše o tome, koja će sigurno vidjeti ovu reportažu. ali da, definitivno curama se to sviđa. Rekli bi u zdravom tijelu zdrav duh. Rekreacija uličnim vježbanjem ne zahtijeva mnogo vremena, već kažu naši sugovornici, dovoljno u danu odvojiti sat vremena i tijelo će ući u kondiciju. A što se tiče prehrane, Uvijek je dobro imati prilagođen prehranu, bilo kojim sportom da se bavite, a evo ja ću vam biti iskren, ja ju ne držim. Jednostavno, metabolizam je brz, pa eto, ne moram je držati toliko, jedem sve i svašta. i za kraj nadamo se da smo vas uspjeli zainteresirati na ovaj način vježbanja, a na vama je da potražite obližni park i krenete u avanturu street workouta.